Marksova misao je, kako se moglo vidjeti, dosta jasna. Ono do čega je njemu stalo jest da pokaže kako jedna vrsta ljudske djelatnosti, primjerice umjetničko, muzičko stvaralaštvo, može, a da bude u osnovi jednaka po formi, imati različite socijalne sadržaje zbog različitih konteksta. Može se dakle dogoditi, to Marks pokazuje, da se jedan te isti tip muzičkog komponiranja ili reproduciranja, ovdje pokazan na primjeru grupe Film, iskaže i kao neobvezatni drugarski sastanak, drugarsko veselje, ali kao sastavni dio proizvodnog društvenog rada. Opet je dakle, na prvi pogled ili po sluhu, ista muzika na djelu. Jednako se muzički stvara i reproducira, jednako se pjeva i svira, ali je bitno drukčiji kontekst, društveni kontekst. I odatle, to više nije samo stvaralaštvo po sebi, to je sada već proizvodni rad. On stvara stanoviti višak koji se može na različite načine raspodjeljivati. Pritom, to ne utječe na samu vrst muzičkog stvaranja, ali u drugom kontekstu ona postaje jednim dijelom proizvodnog rada. Ali ja neću biti tamo, ljubit ću tvoju djevojku u parku. Nešto se mora promijeniti sam, ja ću biti gore na vrhu. Dajte mi barem najslabiju kartu. Ja ću ipak pobjediti na kraju. Ja ću pobjediti, ja ću pobjediti, ja ću pobjediti. Got you.